HRT Radio Pula. Slušate podcast. Razvojni kod Tatjane Kaštelani. Na Pulskom sveučilištu Jurje Dobrile pri Fakultetu ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković od 16. do 29. srpnja održana je ljetna škola njemačkog i hrvatskog jezika koja već više od 15 godina okuplja studente i profesore brojnih gradova iz Hrvatske i regije. Ova međunarodna suradnja dio je studijskog procesa, a ne uče se samo njemački i hrvatski jezik, već i kultura, tradicija i razvoj kraja. Fakultet ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković u suradnji s austrijskom Fachhochschule Burgerland Eisenstadt organizirali su dvotjednu ljetnu školu hrvatskog i njemačkog jezika. Okupila je čak 43 studenta različitih studijskih smjerova s 21 fakulteta sveučilišta u Austriji i Hrvatskoj. Različitost nas spaja, a učenje nema granica. Školu pohađa i Matijaš Mukašlak iz Beča. Studiram slavistiku, bosanski, hrvatski i srpski jezik u Beču i mislim da najljepše je da mogu biti član, zaista član grupu. To je iskustvo koje ne često imam, da kad sam slijep i da kad uši bude loše i tako nešto, da unatoč toga sam član, zaista dio grupu. I to je nešto zaista posebno ovdje. Moje ime je Marta Penova. Ja studiram psihologiju na Filozofskom fakultetu u Splitu. Došla sam ovdje u Pulu poboljšati svoje znanje njemačkog. Očekivala sam da će biti super, ali bilo je još bolje nego očekivano, jednostavno. Zovem se Lucia Taljan, rođena sam u Gradišću, to je regija u istoku Austrije, onda ima gradišćansko-hrvatski jezik, ja govorim taj jezik. Ja moram to svakom studentu, studentici preporučiti da dođe, jer ovdje ima dosta mogućnosti govoriti na hrvatskom jeziku. Jezik obogačuje, kaže voditeljica škole Marijeta Dijaković, profesorica njemačkog jezika, književnosti i filozofije na sveučilištu Jurja Dobrile, koja studente aktivno uči tijekom ljetnih škola hrvatskog i njemačkog jezika. Jezik, kultura uvijek jedno izuzetno individualno, profesionalno obogaćivanje koje ne možete zanemariti, a smjernice Europske unije su višejezičnost, raznolikost, kultura, jer je Europska unija takva, tako da i osim toga tri radna jezika Europske unije su francuski, njemački i engleski. Sudionike škole primio je i gradonačelnik Pule Filip Zoričić. Posjetili su brojne tvrtke, udruge i ustanove u Istri. Puni iskustava i pozitivnih dojmova, a mnogi će, kažu, opet doći. Razvojni kod Tatjane Kaštelani. Došle poštovane slušateljice i slušatelji, evo nas u još jednoj emisiji. Ja sam Tatjana Kaštelan i jako mi je drago i izuzetna čast nalazim se u društvu studenata. Što je ljepše nego nalaziti se u društvu studenata, pogotovo kad su oni iz različitih i zemalja i smjerova i studija. Na našem sveučilištu je uvijek tako dobro, raznoliko i šareno. Ali da ja ne duljim, da ne filozofiram previše, reći ću samo ljetna škola njemačkog i hrvatskog jezika. U Puli smo, dakle u vijećnici fakulteta, i za početak izuzetna mi je čast, sa mnom je Matijas. Matijas, molim vas, odnosno molim te da mi se sam predstaviš. Hvala, ja sam Matijas Mukašlak, imam 34 godina, ja sam iz Beča i studiram slavistiku, bosanski, hrvatski i srpski jezik u Beču, i drugi put sam član ljetnih koleža u Puli, i zato što je to mi se mnogo sviđa. Uh-huh. Koliko si već dana u Puli? Opiši nam malo kako ti je. Ja sam, sada smo 12 dana u Puli. Uh-huh. Sutra, nažalost, je ljetni koležje završi, i to je naravno šteta. I bilo je jako, jako dobro, jako lijepo. Ljudi su jako ljubazni i jako dobri. Uh-huh. Kažeš, ovo ti je druga godina da si ovdje u Puli.
To je moj drug, ja, da, to je moj drugi put da sam ovdje. Bio sam prošli put, da, prošle godine bio sam. Što bi izdvojio ovako iz ove ljetne škole? Što ti je onako najljepše? Teško suditi zato što je sve je najljepše. Kažemo, najljepše, mislim da najljepše je da mogu biti član, zaista član grupu. To je iskustvo koje ne često imam. Radim da kad sam slijep i da kad uši bude loše i tako nešto, da unatoč toga sam član, zaista dio grupu. I to je nešto zaista posebno ovdje. Reci mi mala jedna digresija, kako je u stvari status, kako se osjećaš kao, dakle, odnos slijepih i slabovidnih osoba u društvu? Kakav je status, odnosno kakva su tvoja iskustva, dakle, osoba slijepih i slabovidnih u zajednici? Da, ja sam iz Beča, znači, iskustve su različite, znači, malo bude bolje, ima neke nove zakone, ali mislim da mnogo ljudi žele im pomoći. Da, ovdje da, ali normalno u životu je dobro, samo je da ljudi koji ne želi pomagati ne zna šta ima, zato što oni ne kaže ništa. Ali zakone su bolje zbog Europskog unija također, ali mislim da ima stvari koje nisu tako dobro. Ima mnoge stvari koje ne rade, naprimjer na univerzitetu također često nema neke dobre skripte, trebaš više vremena zbog toga i tako nešto. I to je šteta, naravno, i da, zato što samo imaš jedan život, ali da. Razumijem. Sve je to nešto na čemu treba raditi zajedno, jel tako? Da. Apsolutno. Da se vratimo malo na ljetnu školu i evo ja ovdje vidim, čitam, puno ste toga posjetili u Istri. Dakle, bili ste sada i u Kinu Vali, jel tako? Stvarno nisam bio danas, zato što sam bio prošli put, prošle godine tamo. Da. Koja bi bila tvoja poruka? Poruka samo mogu, svi ljudi bi doći do Pula. Da pozovemo sve ljude u Pulu. Da, zato što to je iskustvo ljudi neka raditi. To je jako lijepo da uči mnogo i ima zaista dobar vreme za dve nedjelje, dve tjedine. Odlično. Hvala ti puno, Matijas. Hvala. Super si. Hvala. Razvojni kod Tatjane Kaštelani. Ja ću te zamoliti najprije da nam se predstaviš. Moje ime je Marta Penova. Ja studiram psihologiju na Filozofskom fakultetu u Splitu. To je novootvoreni studij, već postoji 2 godine. I na engleskom je to njegova posebnost. Znači cijeli studij na engleskom? Sve na engleskom. Točno. Kako ti se sviđa ovdje u Puli? Što si konkretno doživjela? Gdje si bila? Malo da nam ispričaš svoju priču. Pa evo, došla sam ovdje u Pulu poboljšati svoje znanje njemačkog. I jednostavno, bilo je, očekivala sam da će biti super, ali bilo je još bolje nego očekivano, jednostavno. Bilo je super od nastave koja je organizirana u jutarnjim satima do izlete koje smo imali. Znači, izleti su bili zanimljivi, nisu bili da smo išli na neke najpoznatije, mislim, išli smo na poznate turističke atrakcije, ali isto tako smo vidjeli Istru u nekakvom svom pravom duhu. Vidjeli smo kako se proizvodi maslinovo ulje, također vino, što je bilo jako zanimljivo i stvarno je super. Evo. Odlično. Što se tiče studija, koja je razlika Pula i sigurno sam si kontaktirala ovdje i s profesorima, naravno i sa studentima. Jesi li mogla u ovo 2 tjedna osjetiti možda razliku sveučilišta? Iako studenti su studenti. Pa, jel tako? Studenti jesu studenti. Razlika. Ne baš, mislim, oba dva studija su jako dobro opremljeni, imaju izvanredne učionice koje su jako prostorne i sam studij je jako lijep. Studentski dom je savršen, novogradnja, čitala sam baš o tome. Isto tako, jednostavno, također mislim da je to super, da je ovo izvanredan grad za studente doći ovdje studirati, znači
jako lijep grad na moru plus dobri uvjeti za studiranje. Što ste konkretno učili na ljetnoj školi? Naravno, njemačkog i hrvatskog jezika, ali na koji način? Znači, bilo je dosta metoda sa kojima smo bili učeni. Uh-huh. Znači, učili smo gramatiku i vokabular, naravno, ali kad bi sad išao u detalje, dosta smo se upoznali sa kulturom Austrije, što mi je bilo jako zanimljivo. I to je bilo kroz čitanje tekstova, kroz pričanje sa Austrijancima. Uh-huh. Imali smo tandem. Znači, tandem je kada smo pričali sa izvornim govornikom svaki dan i dobili smo jedan papir po kojima smo se vodili i upoznali smo se putem toga uglavnom preko njihove kulture, koji su naši običaji različiti od njihovih, nam pojma, geste za stolom, prijavljivanje za posao, razlike u Hrvatskoj i Austriji i slično. Hvala najljepša. Imaš li ti možda nešto za poručiti? Mislim da nemam. Hvala ti. Hvala. Evo, ja ću vas moliti da mi se predstavite. Ja se zovem Mirjana Valjca. Ja studiram slavistiku u Beču, bosanski, hrvatski i srpski. I sad mi je ovo prvi put ovdje u letnjoj školi. Prvi put? Prvi put. Odlično. I što vam se čini? Mogu svima preporučiti, naročito za mlade studente koji hoće da prosperišu, da nauče jezik, da nauče kulturu, sve u tom sklopu. Što biste izdvojili iz ovog boravka 2 tjedna u Puli? Na što biste dali ovako naglasak? Prođite malo sve ove dane. Pa meni se naročito filmski festival svidio. To je nešto bilo posebno, ambijent je bio poseban, povijest ovog Istre, ima svega, mislim, ima puno ponude i kulturno i što se tiče kuhinje, narod je strašno ljubazan, mogu reći doživljaj i ostaju. I preporučili biste, hoćete li doći ponovno? Ja mislim da hoću. Odlično. Baš sam. Pozitivno je. Za mene je bilo strašno pozitivno ovdje. Jer za svakoga ima nešto. Svakom, Istra nudi za svakoga ponešto. Hvala lijepa. Razvojni kod Tatjane Kaštelani. Evo, ako mi se možete predstaviti. Dobar dan, zovem se Lucija Taljan, rođena sam u Gradišću, to je regija u istoku Austrije, onda ima gradišćansko-hrvatski jezik, ja govorim taj jezik, možda je to, zbog toga učim i hrvatski jezik, ja studiram na fakultetu u Beču, studiram bosanski, hrvatski i srpski jezik. Ja sam ovdje na letnoj školi prvi put. Jako sam se veselila kad sam poruku dostavila da smijem ovdje simo doći. Za mene je to velik događaj da imam mogućnosti čuti hrvatski jezik, jer u Beču na fakultetu imamo samo nastavu i poslije ništa već ne čujemo na hrvatskom jeziku. A to je baš i druženje i osjetili ste Istru na drugačiji način, je li tako? Da, smo puno posjetili i čuli o Istri. Da, za mene je to jako dobra mogućnost bila. Što ste konkretno naučili na školi? Možete li nešto izdvojiti? Da, mi smo imali nastavu gdje smo učili gramatiku, brojevi, jer brojevi su za neslavisti jako teža tematika. Isto, ja sam si željela glagolni vid, to je isto teška tematika za nas ki učimo hrvatski jezik. Čitali smo članke i trebali smo pisati, pisali smo sažetke. Imali smo ispite isto, usmeno i pismeno. To znači da smo dosta vrijeme učili. Da. Profesori? Profesori su jako ljubezni bili. Strogi?
dosta strogi, ali to treba da se učimo. Tako je. Ali mislim, mi smo svi ovdje zbog jezika, mi hoćemo učiti jezik. Jasno. Što biste još poručili, evo, jako ste nam lijepo opisali, pogotovo evo, gradišćanski Hrvati, znamo tu je ta tradicija. I koja je vaša poruka na kraju škole ove? Moja poruka, ja bih željela opet doći, jer sad znam kakav je program i bi se to onda bolje urediti mogla. Ja moram to svakom studentu, studentici preporučiti da dođe, jer ovdje ima dosta mogućnosti govoriti na hrvatskom jeziku. Hvala vam lijepa. Hvala vam isto. Odlično. Razvojni kod Tatjane Kaštelan. Evo, ja ću te zamoliti najprije da nam se predstaviš. Dobar dan, ja sam Zvonimir Ivković, dolazim iz Splita, tu studiram na Fakultetu elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje, znači FESB. Kratica, tu sam trenutno zadnja godina diplomskog studija na smjeru računarstvo i ostao mi je samo u stvari diplomski rad za napisati i završiti onda u veliki svijet posla. Svaka čast, čestitam. Ovaj, zvanja, odnosno zanimanje budućnosti. Pa, nadamo se tako. Da. Evo, uvijek tu, to je jedna ovako struka koja uvijek pruža puno mogućnosti, pogotovo u današnjem svijetu, toliko mogućnosti da možda čak i teško odabrati neki smjer koji je zanimljiv i kojim bi se možda htio baviti. Eto, ostatak života, iako treba nekad i malo promijeniti. Ovi. Naravno, ali jedan je sigurno i tu negdje prema umjetnoj inteligenciji, pa moram te pitati i tvoje mišljenje o umjetnoj inteligenciji, moramo li je se bojati? Pa mislim da trenutno još ne. Još smo mirni, trenutno najveći problem je nekako ta krađa umjetnina, slika, muzike. Kroz 10 godina, 20, to bi već možda moglo bi malo više zabrinjavajuće, ali za sad i dalje umjetnoj inteligenciji fali ono što čovjek ima, to je duša i jednostavno kad vidimo šta umjetna inteligencija napravi, na primjer neke slike, dosta su generične i vidi se da fali taj neki umjetnički duh jednostavno. Mm-hmm. Tako isto i za muziku. Što znači da naravno da čovjeka ništa ne može zamijeniti, a tako i u razgovorima, odnosno u jeziku, zar ne? Pa u jeziku to je već malo druga stvar, imate cijelu branšu umjetne inteligencije koja se zove obrada prirodnog jezika, to je što Google koristi da ispravi naše greške, mobiteli ako tipkamo i to sve. I to je jedna branša kojom se u stvari malo ljudi bavi, ali je dosta, dosta jaka i omogućuje stvarno super stvari i povezivanje jezika i svašta nešto ludilo. Ludilo. Ali ipak si ti ovdje na ljetnoj školi jezika i evo kakva su tvoje iskustva, s razlogom si ovdje. Pa ovo mi je druga godina da sam ovdje, bio sam i prošle godine, tako da ne valja ne bi se vratio što se kaže. U ljetnoj školi svake godine uživam, uvijek bude lijepo, naravno sad imam samo dvije, a nadam se možda do godine i treću godinu, što se kaže pod kajišem. Tako da nadam se da će iduće godine biti jednako dobro, ako ne i bolje, svake godine je program sve bolji i ljudi, društvo koje se skupi također. Mm-hmm. Tako da. Odlično. Vidio si ti Istru, osjetio si Istru, što bi ti izdvojio ovako? Pa meni svake godine nekako uvijek, sada već dvije godine dolazim ovdje i povodom i drugih nekih okolnosti. I uvijek mi nekako se baš iste ovi Rovinj istakne kao jedan baš prekrasan mali grad. Svake godine bi ga rado posjetio, samo da prošetam malo ulicama, onako 30 minuta i za mirnu dušu. Da, to posebno. Da, meni je eto, taj mali gradić stvarno najljepše. Iako cijela kultura Istre je uvijek vrlo zanimljiva i eto, moram reći što se tiče hrane i vina, ukusna. Mediteran pravi. Je. A Rovinj je turistički biser, nije bez razloga. Da. Dobro, hvala ti najljepše, želim ti puno uspjeha i dalje. Hvala. Dobar dan, moje ime je Nina Drobac, imam 24 godine i dolazim iz Splita, a studirala sam matematiku na Sveučilištu u Zagrebu. Matematika je još jedan smjer koji nema granica.
Da, u zadnje vrijeme se zbilja jako brzo razvija. Uh-huh. Kako se vidite, odnosno vidiš u budućnosti za 5 do 10 godina? Pa vrlo rado bih ostala na fakultetu, dakle u bliskoj budućnosti slijedi upisivanje doktorata, a onda nadam se jednog dana ostati na sveučilištu također ulozi profesora, jer sam od svojih profesora jako puno naučila. Da, kažemo nekoliko riječi naravno o ljetnoj školi njemačkog i hrvatskog jezika, kako si je ti doživjela, kako je bilo, kako je prošlo? Meni je ovo 3. godina za redom i zbilja sam iznimno zadovoljna i zbog tog razloga se iznova vraćam. Ono što mislim da je posebno kod ljetne škole je to što nije učenje samo sterilno učionice od profesora gdje se uči gramatika, piše i prepisuje, nego zbilja učimo jedni od drugih i od svakodnevnim situacijama imamo priliku koristiti jezik, izraz i zbog toga mislim da je zbilja jedno posebno iskustvo. Mm-hmm. Što bi izdvojila, na primjer, od nekih lekcija, anegdota ili nešto da podijeliš s nama? Pa mislim da je uvijek zanimljivo na večer kada smo svi umorni od cijelog dana, jer često imamo i izlete i predavanja i najrazličitije posjete gospodarstvima u Istri. I onda se na večer nađemo, onda se često zna dogoditi da se isprepliču različiti jezici, izrazi, da se u jednoj rečenici sretnu i njemački, i hrvatski, i engleski, ali bitno da se na kraju dana možemo sporazumjeti. Odlično. I doći ćeš opet? Pa mislim da neću jer sam pri kraju studija, ali bilo mi je svakako lijepo iskustvo s kojeg sam puno toga naučila. Istra? Istra mi je prekrasna. Dolazim iz Dalmacije koja je isto na moru, ali mislim da Istra je ipak nešto sasvim drukčije i rekla bih da je i krajolik drukčiji i ovdje ima istravilo zanimljivo gospodarstvo i turizam, tako da mi je lijepo doći. Hvala ti najljepše i puno uspjeha i dalje. Hvala vam puno, doviđenja. Dobar dan, ja te molim da nam se predstaviš. Ja sam Karlo, imam 22 godine i student sam prava na Pravnom fakultetu u Zagrebu. Opa, ovo je nešto posve drugo i sasvim ozbiljno, je li? Pa, mislim da je svakako bilo koja grana znanosti ozbiljna, ali mislim da vaš zaključak zapravo odgovara nekakvoj predrasudi, ne nužno lošoj koja u našem društvu vlada prema pravu. Evo, sasvim drugačiji nastup moram. Osjećam se kao polako u sudnici. Jedan budući u budućnosti odvjetnik normalno ili... Pa iskreno, trenutno moram priznati da mi to nije prioritet jer me više zanima javno pravo. Dakle, najviše bih se volio baviti nekakvim međunarodnim javnim pravom ili europskim pravom, koje naravno s obzirom na ustroj institucija i na njihov položaj unutar same Europske unije, ali isto tako Vijeća Europe i još nekih organizacija podrazumijeva dobro poznavanje njemačkog jezika, što je zapravo i prioritet zbog kojeg sam na ovoj ljetnoj školi. Jesi li prvi put? Da, ovdje sam prvi put. I kako ti se čini, da kažemo sad malo o školi, sa stajališta jednog pravnika? Pa mislim da je škola organizirana jako dobro, s obzirom da je omjer učenja i nekakvog turističkog sadržaja podjednak. Mislim da je izuzetno dobro to što su naši predavači izvorni govornici i to što na satovima zbilja predaju na njemačkom. Isto tako jako mi se sviđa to što je nastava koncipirana tako da svaki učenik, odnosno svaki student ima pravo pitati u svakom trenutku što ga zanima, ako mu nešto nije jasno, isto tako i izvan nastave. I svakako bih ovu školu preporučio s obzirom da jako puno toga možemo njome dobiti, a izgubiti ne možemo ništa. Mm-hmm. Jer je vrijeme utrošeno korisno. Da, 2 tjedna korisno u Istri. Kako ti doživljavaš Istru? Pa ja sam u Istri već ovdje na nekakvim ljetnim školama starosjedioc još od 2015. Što se tiče Istre, meni je Istra prekrasna. Volim mentalitet ljudi u Istri. Isto tako sviđa mi se ta uređenost. Tako da za Istru imam samo riječi hvale. I moram te pitati, pravosudni sustav Hrvatske. Pa to je sad jedno vrlo nezahvalno pitanje. Vrlo opširno. Pa mislim da ima jako, jako puno prostora za napredak. Puno rupa u zakonu. Pa gledajte, i u najboljem zakonu moguće je pronaći nekakvu rupu, tako da to je zapravo sve do tumača. Da, treba je znati pronaći. Tako je, tako odlično. Je. To je vještina. To je dokaz da je pravnik dobar. Odlično. Hvala ti najljepše, želim ti sve najbolje i dalje. Hvala vama i pozdrav svim vašim slušateljima. Razvojni kod Tatjane Kaštelani.
Dobar dan, ja sam Ilijana Novak i studiram na Učiteljskom fakultetu u Zagrebu, smjer njemački jezik. Jesi li prvi put? Da, prvi put sam ovdje, baš sam došla da bi produbila taj riječnik njemačkog jezika i poboljšala gramatiku. I kako ti je bilo na školi? Jesi li uspjela? Pa jesam, iako nisam... Očekivala sam da ćemo imati više sati, što me ugodno iznenadilo jer smo imali određeno vrijeme kad imamo nastavu i kad imamo slobodno vrijeme. Tako da smo učili kontinuirano jer zbog ovih tandema smo morali baš pričati na njemačkom. I to je bilo super jer smo u jednu ruku morali biti primorani pričati njemački. Baš smo izbjegavali većinom pričati engleski jezik. I da, mislim da zbog toga sam čak i produbila taj riječnik njemačkog jezika. Pa da, kaže se ovdje u Istri znati hrvatski normalno, znati italijanski, znati engleski, to se podrazumijeva. Sve ostalo je baš prava nadogradnja. Tako bar kažu. Slažeš li se? Pa, tu se slažem. Zato što jako puno ljudi, ne znam, i nama su ljudi prilazili na ulici i dosta njih je zapravo prišlo i s njemačkim jezikom. I onda smo mi bili u šoku jer prvi put smo zapravo doživjeli da nam netko tako priđe. Istra je najveći broj turista godinama dolazi nam iz Njemačke, tako da mi smo u stvari naši najvjerniji gosti, tradicionalni su i dalje drže prvo mjesto. Znači susrela si se s njima i... Jesam, da, i zapravo jako puno ljudi i mladih ovdje, imali smo zajednička druženja i na tim druženjima smo dodatno upoznavali jedni druge. I mislim da će zapravo ta prijateljstvo ostati. E, to je jako važno, također. Što bi još izdvojila ovdje u Istri? Puno ste toga prošli, evo imali ste jako lijepi plan upoznavanja Istre, ne samo naravno ljetne škole njemačkog i hrvatskog, nego Istre općenito. Što ti ovako bilo lijepo, najljepše? Pa, najljepše mi je zapravo bilo ovo iskustvo u ovoj školi, zato što su profesori stvarno bili pristupačni. I ovi izleti na koje smo išli, uvijek je bilo nešto ono iznenada i to mi je super jer baš nisam tip koji voli da sve bude po crti. Tako da to će mi ostati jedna od ljepših uspomena. Hoćeš li doći opet? Pa ja se nadam da hoću. Odlično. Hvala ti puno i puno uspjeha. Hvala vama. S nama je i profesorica Marijeta, ali dajte nam se predstavite sami. Ja sam Marijeta Djaković, profesorica njemačkog jezika, književnosti i filozofije i predajem na sveučilištu Jurija Dobrile u Puli kolegije koje su vezane uz njemački jezik i kulturu. Njemački jezik, kultura, i možemo biti sretni da imamo profesorice koje nas podučavaju. Malo prije čula sam i studente, rekli su jako je lijepo i dobro što profesori izvorno pričaju njemački. To je dobro za svaki jezik, dakle to je baš privilegija. Pa nastojimo uvijek sve koncipirati na takav način da stvarno mogu uroniti, kako se kaže, u jezik i da imaju maksimalnu dobrobit jezičnu, kulturološku za vrijeme trajanja ljetne škole. Bitan nam je taj holistički, cjeloviti pristup u toj školi, znači da bude ujednačenost između učenja, zabava, kulture, povijesti, tradicije i svih drugih popratnih programa koji se događaju ovdje u Puli, evo, u intenzivnom mjesecu srpnju. I za nas su intenzivna dva tjedna, ne samo učenja, nego i upoznavanja Istre. Dakle, program je doista složen i kvalitetan koliko smo uspjeli ovdje čuti. Pa imamo, znači, već dosta iskustva u organiziranju ljetne škole, više od 15 godina. Koncept je takav da oni imaju 60 sati nastave, za što dobiju isto 4 ECTS boda, znači što im se prizna na njihovim studijima. A koncept je takav, znači, da uz nastavu imaju učenje u tandemu, kao što su prethodno spomenuli, to znači da hrvatski student, studentica uče zajedno sa austrijskim studentom, studenticom, to je posebno za te potrebe koncipiran materijal, tako da stvarno onda mogu vježbati hrvatski i njemački jezik. Ovdje su i studenti koji nisu prve godine ovdje, pa neki koji su prve godine. Kako su vaša, s druge strane, iskustva s njima?
Pa ja bih rekla da su ova iskustva sa studentima jako pozitivna. Uvijek nam se naravno sviđa kada vidimo veliku motiviranost kod studenata, zainteresiranost. Pohvalila bih njihovu točnost, urednost, evo, dolaženje na predavanja, ali isto tako sudjelovanje u svim popratnim programima koje nudimo. I evo, drago mi je da se studenti isto tako međusobno van tih naših programa privatno druže i da sudjeluju u drugim programima koji se događaju u Puli, od Vinskog grada, filmskog festivala, ne znam, partija koje imaju, tako da mislim da će ponijeti sa sobom jedno lijepo cjelovito iskustvo Istre, ljetne škole i Hrvatske. Evo. Hoće zasigurno, jer kako smo čuli, puno su naučili, dakle, o Istri. Malo prije smo rekli, evo, turizam je Istra, ne samo turizam naravno, nego i ostale djelatnosti, ali ipak su nam Nijemci vjerni gosti. Velik doprinos i tom segmentu, da tako kažemo. Pa je, mi u sklopu ljetne škole isto tako imamo obavezna studijske posjete i terensku nastavu određenim poduzećima u Istri. To su bili, recimo, obiteljska poljoprivredna poduzeća kao što je, recimo, proizvodnja maslina obitelji Belči u Vodnjanu, pa je bio, recimo, posjet Infobipu, pa vinarija Matošević, pa prošle godine smo, recimo, imali posjet Valamaru, ove godine hotelu Lone u Rovinju u Istri, tako da imaju, znači, u svim područjima i u svim segmentima mogućnost doživjeti i, ne znam, možda za nekakvu buduću suradnju iskoristiti to. Imali smo i turističke zajednice gdje su austrijski studenti radili praksu kod nas. Nikad se ne zna dugoročno, jer ovdje imamo stvarno studente sa 21 različitih fakulteti, različitih smjerova. Ovdje smo slovili pravo, slavistika, matematika, elektrotehnika, ali isto tako imamo, ne znam, biomedicina, kemijsko inženjerstvo, jezici, računarstvo, psihologija i tako dalje, da ne nabrajam sve. Tako da, dugoročno gledano, smatramo da su neka iskustva koje mladi ljudi dobiju kao učenici ili studenti ona koja njih formiraju i transformiraju i koja nude jednu podlogu za njihov budući rad i isto tako za njihove neke koncepte kako će raditi u životu. I ne samo to, nego znati jezik, to je jedno od najvećih oružja, odnosno oruđa u životu. I složit ćete se sigurno, znati hrvatski, talijanski i engleski se podrazumijeva, a ostalo? Pa ja bih rekla da jezik, kultura uvijek jedno izuzetno individualno, profesionalno obogaćivanje koje ne možete zanemariti, pogotovo u današnjem trendu jednojezičnosti i ovladavanja engleskim jezikom, jer je znanstveno isto tako dokazano da svi studenti koji su počeli ranije sa jednim drugim stranim jezikom, bio to njemački, talijanski ili francuski, na kraju uvijek nauče engleski. Međutim, oni studenti koji su učili samo engleski većinom ostaju jednojezični i teško idu u višejezičnost. A smjernice Europske unije su višejezičnost, raznolikost, kultura, jer je Europska unija takva. Tako da, i osim toga, tri radna jezika Europske unije su francuski, njemački i engleski. Hvala vam najljepša. Što ćemo još reći za kraj, poručiti? Škola se naravno nastavlja, duga je tradicija i sve jača je. Pa ja se nadam da će škola trajati kao što su trajali i drugi projekti koji su pokrenuti, da će učvrstiti isto tako veze među institucijama, da će doprinijeti internacionalizaciji i da će biti od velike koristi za mlade, i evo, da ćemo svake godine imati tako veliki odaziv kao što je bio i ove godine. Hvala najljepša i puno uspjeha i dalje. Evo, hvala na dolasku i hvala na vremenu koje ste izdvojili, evo, za naše studente. Razvojni kod Tatjane Kaštelani.